Parancsoljon! Hvala predsjednice. Kada govorimo o Maldivima, za većinu ljudi u Europi prva slika u glavi vjerojatno je turistički raj na zemlji. Međutim, lokalno stanovništvo živi daleko od takve idile i vidi mnogo mračniju stvarnost gdje demokratski standardi strmoglavo padaju. Nedavna presuda prvom demokratski izabranom, a sada već bivšem predsjedniku Maldiva Mohamedu Nasheedu, i to na 13 godina zatvora, izaziva ozbiljne i opravdane sumnje u vladavinu prava i institucije na Maldivima. Samo suđenje je proteklo uz brojne primjedbe UN-ovih dužnosnika. Ne ulazeći u krivnju ili nevinost bivšeg predsjednika Nasheeda, jer to nije naš posao, moramo inzistirati na pravo na pošteno suđenje. EU je 2008. godine odigrala ključnu ulogu u procesu demokratske tranzicije Maldiva kada je izvršila snažan pritisak da se provedu demokratski izbori kojima je okončana 30-godišnja diktatura. No, dok je pažnja međunarodne zajednice bila okrenuta drugdje, 2012. prvi demokratski izabrani predsjednik Nasheed dao je ostavku u nerazjašnjenim okolnostima. Sadašnji predsjednik i sadašnja vlada nije nastavila procesom demokratizacije, već se nažalost okrenula nekim autokratskim tendencijama, a izgleda da se i približila islamskim ekstremističkim skupinama. Stoga EU mora ponovno pokazati odlučnost u potpori demokratizacije zemlje, te ovim putem pozivam visoku predstavnicu i vanjsku službu da iskoriste sve dostupne diplomatske alate u postizanju tog cilja. Köszönöm képviselő úr hozzászólását. Howitt képviselő úrnak adom meg a szót 1 perc 30 másodpercben. Parancsoljon! As Vice President of this Parliament's delegation with South Asia, it's with deep regret that I have had to co-author this resolution about islands known for their incredible beauty,